Poslije kraćeg zimskog odmora, poljoprivrednici u Ljevče polju počeli su novu proizvodnju. Povrtari sada sade luk, dok se ratari intenzivno pripremaju za sjetvu kukuruza. U novu proizvodnju poljoprivrednici ulaze s brojnim dilemama zbog nove zakonske regulative kao i pojave biljnih bolesti. Nakon zimske pauze, poljoprivrednici u Ljevče polju počeli su da sade luk. Ove godine trebalo bi biti zasijano oko 250 hektara. Pred glavne povrtlarske radove, sadnju paradajza i paprike, proizvođači sadnog materijala zabrinuti odredbama zakona o sadnom materijalu. Mogu samo 2-3 proizvođača da se povinuju ovom zakonu, tako da mi tražimo povlačenje ovog zakona. O prolongiranju primjene zakona koji predviđa preregistraciju gazdinstava i angažovanje agronoma, čime se značajno poskupljuje proizvodnja, sa resornim ministarstvom i nadležnim inspekcijskim organima razgovarali su i predstavnici udruženja povrtara. A da za sljedeću godinu moramo ići spremniji i moramo nešto mijenjati na tom polju. Pred sjetvu kukuruza Đuro Cvić iz Kladara kod Srbca u dilemi kako primjenom novih hibrida postići što bolje prinose. Biljne bolesti, kukuruznu zlaticu i plamenac, koji značajno umanjuju prinose, namjerava riješiti uvođenjem soje kao treće kulture u plodored. Idući godina išlo na nekih 10 hektara soje, koja bi poslije nje išlo na pšenicu, a treću godinu onda bi došlo na red kukuruz. Uvođenje u plodored soje, pored do sada ustaljenih kukuruza i pšenice, podržavaju i stručnjaci. Osim prevencije bolesti kukuruza, kažu, moguće je postići i značajne uštede. Znači, kao da vam je neko dao 300 kg kana besplatno. Ovog proljeća u Ljevče polju kukuruzom bi trebalo biti zasijano oko 28.000 hektara.